Ja sam Zukić Almira iz Priluka, opština Živinice. Majka sam 4 djece, 2 kćerke udate i 2 sina blizanca, od kojih jedan sin blizanac boli od dječje cerebralne paralize. Mers pohađa školu za djecu s posebnim potrebama u Tuzli, gdje idem svaki dan, gdje ga vozimo po 50 km i gdje iziskuje velika novčana sredstva, s tim da još Mers ima te potrebe za operaciju, ima za banjsko liječenje gdje sve plaća. Ostala sam bez muža 2014. godine. Korisnik sam Islamic Reliefa već 3 godine, to je moje dijete Mers Zukić. Mers je dijete kojem je potrebna velike novčane pomoći, s tim da je u jednom dijelu učestvovao Islamic Relief, to jest u plaćanju operacije njegove 3. fibrotomije mišića. Svi novčani prihodi koji dođu od Islamic Reliefa meni puno znači. Tako mi i ovaj plastenik će puno značiti, jer od ovog plastenika ću da proizvodim sve povrće i pokušat ću da ga prodam i da mogu da liječim svog Mersa. Mersu je najviše potrebna pomoć, jer on je dijete s posebnim potrebama. Imao je dosta 4 operacije, gdje je posljednja bila sad 7. decembra 2017. godine, gdje sam sama finansirala i tako da sam sad morala ponovo, jer posle te operacije mora da ima banjsko liječenje i to banjsko liječenje sam morala da platim jer nisam mogla da čekam preko zdravstva. Ja mislim, malo će nam sad sa sjetvom kasniti zbog obilnih kiša koje su padale i zbog mog odsustva što nisam bila kod kuće jer sam bila s djetom u banji 14 dana. U ovom plasteniku planiram da zasadim veliku količinu paradajza, paprike, krastavce, tikvice i ja mislim da će uspjeti. I ovom prilikom želim da se zahvalim Islamic Relief na ovoj velikoj humanoj pomoći. Ovom prilikom želim da vam se zahvalim i ponovo vas pozovem kad počnu da sazrijevaju paradajzi, paprike i krastavci, da dođete, da nas posjetite i da vam se ponovo zahvalimo na prinosima, ja mislim, koje ću ja uspjeti da postignem i da ih prodam.